Pridjevi. Hrvatski jezik, 3. razred. Do sada smo naučili 2 vrste riječi, imenice i glagole. Imenice su riječi kojima imenujemo bića, stvari i pojave. Dječak, prozor, kiša. Glagoli su riječi kojima izričemo što tko radi ili što se događa. Otvoriti, spavati, sjevati. Opišimo voće koje vidimo na fotografiji. Vidimo jabuke. Jabuke mogu biti crvene, slatke, sočna, mirisna jabuka, kisela, šarena, glatka, žuta, sjajna, ukusna i može biti i trula. Imenujmo ono što vidimo na fotografiji. Vidimo ruke. Kakve mogu biti ruke? Ruke mogu biti male, velike, nježne, vrijedne, glatke, hrapave, stare, naborane, nespretne. Čije mogu biti te ruke? Dječje, mamine, tatine, bakine, stričeve, prijateljičine, Šimunove ili Martine. Pročitajmo imenice. Dodajmo svakoj imenici jednu riječ koja opisuje kakvo je što ili čije je što. Prvom stupcu imenica dodat ćemo pridjeve koji opisuju kakvo je što. Košulja je plava, lopta je nogometna, mirisan je cvijet, bilježnica je ispisana i bajka je zanimljiva. Drugom stupcu imenica dodat ćemo pridjeve koji govore čije je što. Mamina naušnica, bakin kolač, Karlina lutka, tatin ormar i Petrina čokolada. Pridjevi su riječi koje kazuju kakvo je što i čije je što. Dodaju se imenicama i opisuju je. Opišimo kolač. Kolač je ukusan, sladak, mirisan, topao, mekan. Može biti bakin, učiteljičin, Marinin, Markov ili tatin. Dodajmo imenicama odgovarajuće pridjeve. Kuća, automobil, haljina, mačka, more, šuma, olovka. Drvena kuća, tatin automobil, lepršava haljina, zaigrana mačka, uzburkano more, čudesna šuma i Janova olovka. Načinimo pridjeve od sljedećih imenica. Škola, školski, može biti školski odmor. Jesen, jesenska pjesma. Svađa, svadljiv. Drve, drvena kuća. More, morsko, može biti morsko dno. Brod, brodski, na primjer motor. Staklo, stakleni. Ponovimo. Naučili smo 3 vrste riječi. Imenice, glagole i danas pridjeve. Pridjevi su riječi koje kazuju kakvo je što i čije je što. Dodaju se, odnosno pridjevaju imenicama. Idemo riješiti nekoliko zadataka. Spojimo pridjeve suprotnog značenja. Visok, nizak. Vrijedan, lijen. Plašljiv, hrabar, tužan, sretan i spor, brz. Drugi zadatak. Svaku imenicu i rečenici dodaj odgovarajući pridjev. U šumi je medvjed. Na livadi lete leptiri. U dvorištu se igraju mačke. Na prozoru je vaza.
Moramo odrediti imenice u rečenicama. Šumi, medvjed su imenice u prvoj rečenici. U drugoj rečenici su imenice livadi i leptiri. U trećoj dvorištu i mačke. I prozoru i vaza su imenice u četvrtoj rečenici. Tim imenicama ćemo dodati odgovarajuće pridjeve. U hladnoj šumi je mrki medvjed. Na zelenoj livadi lete šareni leptiri. U seoskom dvorištu se igraju vesele mačke. Na starom prozoru je bakina vaza. Idemo riješiti treći zadatak. Podcrtajmo pridjeve u rečenicama. U vedroj noći vidim zvijezdano nebo. Marijina baka ima vrijedne ruke. Dobio sam veliki zeleni bicikl. Vlatkina haljina je nova i prekrasna. U prvoj rečenici pridjevi su vedroj i zvijezdano. U drugoj rečenici Marijina i vrijedne. U trećoj rečenici veliki i zeleni. I u četvrtoj rečenici Vlatkina, nova i prekrasna. I četvrti zadatak, oblikujemo pridjeve prema imenicama. Zlato, ljeto i voće. Zlato je imenica, a pridjev je zlatni. Ljeto je imenica, a pridjev je ljetni. I voće je imenica, a pridjev je voćni. Zlatni sat, ljetni praznici i voćni sok.